S nama je Domagoj Perić, novo ime u stručnom stožeru Zrinskog, zadržan za kondicijsku pripremu. Domagoj već nekih desetak dana sa ekipom Zrinskog, kakvi su dojmovi? Evo, za sada samo pozitivni dojmovi i kada sam dolazio dobio sam informacije da je ekipa odlična, sve najbolje u cijelom klubu, ali opet sam se ugodno iznenadio i sa samom ekipom, tako i sa ljudima u klubu i oko kluba, tako da evo, za sada mogu biti samo zadovoljan. Domagoj, kako je uopće došlo do suradnje između tebe i Zrinskog? Pa u trenutku kada je došla ponuda, imao sam opciju povratka ili u Dinamovu školu nogometa i jednu čak inozemnu opciju, međutim kada je došla ponuda nisam puno dvojio, tako da smo se lako dogovorili i sa šefom Rendulićem i sa ostalim ljudima iz kluba. Danas se ukratko predstavljiš, kaži nam nešto o svom dosadašnjem radu. Pa inače dolazim iz Vinkovaca, zadnjih 8 godina u Zagrebu. Bio sam na kineziološkom fakultetu, nakon toga sam radio u Cibali, Hrvatskom dragovoljcu i Dinamu. I u Dinamu sam prošao kadetsku momčad i zadnje Dinamo B momčad s kojom smo nastupali u drugoj HNL. Jedan od razloga sigurno što si u Zrinskom su visoke ambicije plemića ove sezone, tu je borba za duplu krunu. Naravno, klubske ambicije se znaju, to je osvajanje i kupa i prvenstva, što se naravno poklapa i s mojim osobnim ambicijama. Tako da evo, ne preostajem ništa nego pobijedi svaku sljedeću utakmicu, počevši od danas.